oprosti mi, to ne znači ništa, a još manje za narcisa koji ne vjeruje u oprost, koji ne zna što je oprost, a pokajati se iz srca, to znači iscijeliti nekome ranu. Prvi korak, oprosti mi, vidim da sam te povrijedio. Drugi korak, kako mogu to popraviti? Što mogu napraviti da ti iscijelim tu ranu? Znači, oprosti mi, vidim da sam te povrijedio, što mogu napraviti da to popravim? To su koraci za oprost, a pokajati se iz srca, tu krene isceljenje. A zašto si privukla narcisa? To ti dam u hipnoterapiji odgovor, jer postoji u tebi razlog zašto je narcis ušao u tvoj život.